U župi Svetog Luke Evanđelista u Josipovcu od 9. do 17. listopada održava se devetodnevna priprava za proslavu župnog goda, svetkovine Svetog Luke. Započeli smo devetnicu Svetome Luki. Prošle godine bilo prvi puta kako smo počeli s molitvom devetnice i predanja veličanstvenog Dolinda Ruotola, koji je evo napisao ovu devetnicu i iz koje sam i sam osobno crpio mnoge milosti i blagoslove. Tako smo evo i prošle godine po prvi puta i ove godine nastavljamo s tom istom devetnicom. A jednako tako sam i od strane župljana prošle godine primio mnoga svjedočanstva, uslišanih molitava i molitvenih nakana. Prema tome smatram da je ovo jako lijepa priprema za svetkovinu Svetoga Luke. Svaki dan devetnice pun je zanimljivih pastoralnih ponuda, kazao je župnik. Prvoga dana misno slavlje predstavio velečasni Pavao Mikulčić, župnik u selcima Đakovačkim. Drugoga dana je svetu misu predstavio velečasni Božidar Nađ, župnik u Brodskom Varošu, a trećeg dana devetnice misno slavlje predstavio velečasni Miro Tomas, župnik u Levanskoj Varoši, te nakon mise predvodio i pobožnom svetom Josipu te blagoslov kipa i duhovni nagovor. Četvrtog i petog dana svete mise je predstavio domaći župnik velečasni Mario Žigman, nakon kojih su slijedili u četvrtak euharistijsko klanjanje, odnosno u petak posveta srcu Isusovu. Šestoga dana bit će jutarnja sveta misa ujutro u 8 sati, predstavim osobno ja svetom misom, a tijekom toga dana od 10 sati do 16 ili do 18 sati, ovisno je o kako i vrijeme posluži i kakve budu aktivnosti, imat ćemo dječji dan u župi, trenutno je evo prijavljeno nešto više od 50 djece i 12 animatora. Sedmog dana, budući da je nedjelja, svete mise slavit ćemo pastoralni suradnik, veličasni doktor Ivan Benaković i osobno župnik, odnosno ja. Osmoga dana svetom misom predstavit će naš pastoralni suradnik, veličasni doktor Ivan Benaković i devetoga dana imat ćemo evo, duhovnu obnovu u oči proslave crkvenoga goda koju će predstaviti pater Boris Jozić, Isusovac, a zajedno s njime doći će i molitvena zajednica svete obitelji koja će animirati večer slavljenja uz svjedočanstvo. Na samu svetkovinu Svetoga Luke u srijedu 18. listopada misna slavlja su u 8 i 10 sati, a večernju svečanu svetu misu u 18.30 predslavit će župnik Osječke konkatedralne župe svetih Petra i Pavla velečasni Matej Glavica.